mirovine su, ovaj što cijelo vrijeme govorimo, preniske su u Hrvatskoj, 2200 je prosječna mirovina i to ne dolazi u obzir. To smo rekli MMF-u i Europskoj komisiji, da mirovine dok smo mi na vlada lijevog centra nikad neće doći u pitanje i to je, u tome nikad nećemo, ne razmišljamo, niti ćemo razmišljati. Kad govorimo o racionalizaciji sustava plaća, to da, ali ne znači linearnog rezanja, cijelo vrijeme govorimo, nema linearnog rezanja, nego pojedinačna obrada svakog ministra da vidi koliko može napraviti unutar svog resora.